Kap za dobar dan. Dok se oko Isusa gurao narod da čuje riječ Božju, stajaše on pokraj Genezaretskog jezera. Spazi dvije lađe gdje stoje uz obalu. Ribari bili izašli iz njih i ispirali mreže. Uđe u jednu od tih lađa. Bila je Šimunova, pa zamoli Šimuna da malo otisne od kraja. Sjedne, te iz lađe poučavaše mnoštvo. Kad dovrši pouku, reče Šimunu, izvezi na pučinu i baci mreže za lov. U čovjeka se tako lako uvuče ustajalost. Sve prebrzo može prijeći u naviku i rutinu. Ono što je novo i drugačije budi zanimanje i privlači. Isus je takav. Ali njegova privlačnost nije samo u vanjštini, nije samo u znakovima, nije ni samo u novosti i to što je drugačiji. Isusova privlačnost je u snazi njegove riječi, jer je njegova riječ Božja riječ. Narod je tada u Isusu osjećao i prepoznavao direktnost Božjega govora i zato se slijeva sa svih strana. Guraju se i natiskuju da čuju što će i što ima Isus reći. Da bi svi mogli čuti, on se odmiče i ulazi u jednu od dvije lađe koje su bile tamo uz obalu. Slučajnost? Ne vjerujem. Vjerujem da je Isus tražio tu lađu i onoga koji je nezainteresiran za Isusa u toj lađi ispirao svoje mreže. Previše zaokupljen svojim problemima, nije dizao pogled. Prazne mreže zadavale su mu dovoljno briga. Uzaludni trud, tolika muka ni zašto. Božja riječ nije pasivna. Ne čeka da mi samo dolazimo do nje da bismo je čuli. Božja riječ traži svakoga od nas i pronalazi način da je čujemo. I Šimun ipak vjeruje Isusovoj riječi. Isključivo na njegovu riječ ponovno izlazi na pučinu i baca mreže. Vjerovati Isusovoj riječi znači riskirati, ali znači i najveću sigurnost, jer Božja riječ ne iznevjeruje, ne ostavlja na cjedilu. Božja riječ vjeru blagoslivlje i čini je plodnom.